Krizi usprkos nestaju razvojni projekti u gradu Bjelovaru. Gotovo pola milijarde kuna investicija u ovoj i sljedećoj godini. Tome gradu donose i nova radna mjesta i kvalitetniju društvenu infrastrukturu. Ovih dana počinju radovi na jednom od najvrijednijih projekata u povijesti grada. Riječ je o aglomeraciji kojem će Bjelovarčani dobiti novi sustav vodoodvodnje i vodovodnu mrežu. Ono što nas evo očekuje nas u sljedeći godinu dana 150 milijuna kuna vrijednih europskih projekata koji su nam odobreni, ali isto tako evo neki dan smo otvorili i radove na najvećem bjelovarskom europskom projektu, dakle dodatnih 260 milijuna kuna vrijedna aglomeracija, izgradnja odvodne mreže, dakle vodovod plus kanalizacijska mreža, pročišćivač voda, to je dodatnih 260 milijuna kuna. Dakle, idućih godinu i pol do dvije će nas u Bjelovaru očekivati negdje oko pola milijarde kuna vrijednih investicija samo iz europskih fondova. U početku radova na aglomeraciji Bjelovara i potpisivanju ugovora s izvođačima nazočio je prošloga tjedna i ministar zaštite okoliša i energetike Tomislav Ćorić. Ukupna vrijednost projekta je 257,5 milijuna kuna, od čega će 148 milijuna biti sufinancirano novcem Europske unije. Mi dižemo kanalizaciju, odnosno priključke domaćinstava na 75%, što je ogromno iznad prosjeka Republike Hrvatske. Ovaj projekt je iznimno značajan upravo zbog toga, a još treba dodati da ćemo dakle ovim projektom pročišćivanje voda svesti na treći stupanj, dakle najčišći stupanj, praktički otpadne vode će biti moguće koristiti dalje za neku drugu dodatnu svrhu. Radit će se na rekonstrukciji vodovoda u 18 ulica u gradu s rekonstrukcijom postojećih kućnih priključaka, izgradnji nove vodovodne mreže u općini Rovišće, izgradnji nove mreže odvodnje u dijelu bjelovarskih ulica i nekih prigradskih naselja, te rekonstrukciji postojećih uličnih cjevovoda u samom središtu grada. Rok za završetak svih radova je ožujak 2023. No projekata ima još. Krenuli smo s energetskim obnovama, škole ćemo sve praktički obnoviti do kraja mandata, vrtiće već jesmo obnovili i ja vjerujem doista da sljedeće dvije godine će biti puna investicija u gradu Bjelovaru. Jedna od njih je i novi dječji vrtić u naselju Gudovac, investicija vrijedna više od 8 milijuna kuna. Radimo još jedan vrtić, imamo listu čekanja od 40 djece tijekom godine. Ovo će biti vrtić sa 60 djece, ja vjerujem da ćemo sad sa ovim vrtićem u biti zatvoriti taj problem lista čekanja za vrtiće u Bjelovaru. Podsjećam da se zadnjih više od 50 godina nije izgrađen niti jedan novi vrtić u gradu Bjelovaru i evo, ovo je sad prilika da to napravimo. Iako je Bjelovar grad srednje veličine, promet je i ovdje svakim danom sve veći i intenzivniji. Stoga će, kaže gradonačelnik, dobro doći i ulaganje u izgradnju javne podzemne garaže. U svakom slučaju isto jedan krasan projekt koji će se graditi sljedećih godinu i pol dana na području grada, koji će rasteretiti promet jer se nalazi ta lokacija u samom srcu grada na Bjelovarskoj tržnici koja je poprište praktički velike frekvencije prometa i tu je doista dolazi do najvećih zagušenja. Vjerujem da ćemo na ovim projektom upravo to i na taj način taj problem riješiti. Sve ovo znači puno posla za bjelovarske građevinske tvrtke, ali i novi vjetar u leđa razvoju gospodarstva bilogorskog kraja.